što ti želim reć. Prijatelje nove uz mene možeš steć. Skupljamo se svi u klubu koji je naš, tamo pjevat možeš ili plesat baš. Dobar dan svima iz Karamela kluba, studije Pjernice. Evo i naše 15. emisije s novim glazbenim brojevima. Prvo ćete se malo prestrašiti, a odmah zatim zabaviti. Na kraju ćemo svima reći koji je najpopularniji sport na svijetu. Dobro, mi odlazimo. Dolaze perlice pričalice. Vukovi su opasne životinje. Znam, najopasnije vuk iz Crvene kapice. A moj dida Stipe živi na selu i govori da mu jedan zločesti vuk dolazi blizu ovčica. A mora paziti da ih ne napadne, on je uvijek gladan. Kazat ću didu da mu napravi veliki sendvič i ostavi u šumi. Onda će se sigurno najest i ostavit ovčice na miru. U zelenoj šumici šuljao se vuk, okolo je vrebao, svud bio je muk. Sve su se životinje na vrijeme brzo skrile, samo jedna sova mala pala s drveta. Hajde bježi sovo mala, eno vuk se približava, zgrabit će te brzo on, bjež odleti kao avion. Šuljao se vuk, svud bio je muk. Sve su se životinje na vrijeme brzo skrile, samo jedna vjeverica sama ostala. Hej, hej, skoči brzo vjeverice, hej, hej, među ptice na grančice, hej, hej, da ne skoči strašni vuk, opasan je, tražit ćete svud. U zelenoj šumici šuljao se vuk, okolo je vrebao, svud bio je muk. Al nikoga više nema, vuk se gladan vraća, kakva nesreća. Spremamo se na daleki put. Letimo na Havaje, u Honolulu. Tamo svi plešu plesove hula. A onda se odmaraju usred havajskog vrta, Gdje najljepše miriše cvijet kalakua. Slušat ćemo priču o Lilo i Stiću, a za nas će plesat Havajke male, što svi su na svijetu očarale. Te amai la ikila wea, malam
i kapali kapuot au ea mai ke ali i kiamat uawe i kapuot mamo kapuan ngani ako baiti o kalaka waheni noa Klok, klok, klokan skoči, skok, skok, usred noći skače sudinju, ši i ima velik rep i uši. Dan, dan, danju spava draga, mu je trava koju noću jesti zna sa svojom bandom klokana. Klok, klok, klokan skoči, skok, skok, usred noći znaj da on je vrlo blag i baš puno ga je strah, al se voli tući dok po travi trči, čak i dobro plivat zna sa svojom bandom klokana. Moj mačak se zove Muki i stalno mjauče. A je li dobar? Nije. Skače po kući i penje se na odmah. Kao i naš Figaro iz pjesme. Njega obožava cijela obitelj. Maze ga i zovu. Dođi Figaro. A on od sreće hvata lopticu i sluša najmiliju pjesmicu. Imam jednog crnog mačka, Figaro se zove on. Sladak je ko bonbon i mjaukat zna iz škole kad se vratim ja. Figaro po kući juri, stalno mu se žuri, pa se mama ljuti jer će u minuti jastuke sve srušiti. Cijela obitelj obožava mačka to, maze ga i zovu dođi Figaro, a on od sreće prede hvata lopticu, ja mu pjevam najmiliju pjesmicu. Figaro je uvijek gladan i sa hranom očaran. Tata viče jer on prevrne se zdjele, meso odmah pojede. Na mom krevetu se valja, glumi mačje kralja. Onda milo gleda s žuta oka dvana, igru me izaziva cijela obitelj. Obožava mačka to, maze ga i zovu dođi Figaro, a on od sreće prede hvata lopticu, ja mu pjevam najmiliju pjesmicu. Figaro hvata lopticu, a ja mu pjevam pjesmicu. Figaro hvata lopticu, ja mu pjevam pjesmicu. Koji je najpopularniji sport na svijetu? Nogomet! A koliko ima nogometaša na svijetu? Na milijune! A koliko zarađuju najbolji od njih? Na milijune! Hoćemo li onda igrat nogomet? Misliš da budemo kao Ronaldo? A ne znamo, mi smo cure! Pa možemo igrat ženski nogomet. Zvaćete me Ronalda. Ma zamisli! Prvo utri balon pa ćemo vidjeti. Igrat ću nogomet kao moja brata dva, vuče me ko magnet da trčim s dječacima. Imat ću pravi dres, kopačke i kratke hlače, štucne i štitnike da mi budu lijepe noge. Braća
hlače, štucne i štitnike, da mi budu lijepe noge. Treba mi lopta za vježbanje, mekana trava za trčanje. Još ako zabijem bar jedan gol, sretnije neće bit na svijetu tom. Igraću nogomet kao moja brata dva, vuče me ko magnet da trčim s dječacima. Imat ću pravi dres, kopačke i kratke hlače, štucne i štitnike, da mi budu lijepe noge. Čiča Miča, gotova je priča. Opasni vuk je ostao gladan. Mačak Figaro i dalje po kući skače i sve prevrće. A nogomet, što reći o najvažnijoj sporednoj stvari na svijetu? To da će živjeti vječno, baš kao i Hajduk. Pozdrav od Luce i Enije. Vidimo se! Hej, hej, dođi k meni, nešto ti želim reć. Prijatelje nove, uz mene možeš teć. Ako ćeš postat jedna od nas, onda dođi s nama kao novi glas. Jer perlice, mi smo ti pjevačice, skupa plešemo, naše pjesme snimamo. Jer perlice su komadice